Dobra večer, počinje dnevnik televizije Herceg Bosne. Ostanite s nama i pogledajte. Drugog dana pregovora o reformi izbornog zakonodavstva u Neumu, Ajhorst i Palmer poručili da su umjereni optimisti i da se napredak ostvaruje korak po korak. Neumske pregovore za naš sudnevnik prokomentirali Ivan Vukadin, član predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora, i Davor Ivo Štire, zastupnik u Saboru Republike Hrvatske. Papa Franjo umirovio vrh bosanskog nadbiskupa kardinala Vinka Puljića. Naslijedit će ga dosadašnji nadbiskup koadjutor monsignor Tomo Vukšić. U Bosni i Hercegovini potvrđeno 2026 osoba pozitivnih na koronavirus, preminula 34 pacijenta. Pod geslom Muzeji između stvarnog i digitalnog, u Sveučilišnoj galeriji u Rodoču kod Mostara po prvi put održana Noć muzeja. Drugi je dan neumskih pregovora o reformi izbornog zakonodavstva. Uključujemo odmah kolegicu Anu Lukač koja ima najnovije informacije. Ana, kako je protekao drugi dan? Jesu li možda postignuti određeni pomaci? Pa Dejane, evo nažalost iz Neuma nema ništa novo, nikakvih konkretnih informacija je li došlo do dogovora i što se događa iza zatvorenih vrata ovog neumskog hotela. Danas u 14:30 medijima su se obratili međunarodni medijatori Angelina Ajhorst i Matthew Palmer koji su izrazili umjereni optimizam kako je vidljiv napredak, ali kako se ide korak po korak. Predlažemo da za početak poslušamo njihove izjave. All the representatives were here today and yesterday. Politički subjekti koji su prisutni ovdje u Neumu sa svoje su strane pokazali jednu veliku konstruktivnost, a vjerujem i da vi novinari sami možete tome biti svjedoci. Također svi zajedno možemo biti svjedoci jednog ozbiljnog angažmana o brojnim teškim pitanjima. Žalim što u ovome trenutku nemam više informacija koje bih mogla s vama podijeliti, a glavni je razlog što želimo ostaviti vremena i mogućnosti političkim subjektima da razgovaraju između sebe o ovim temama. Opredjeljenje da se postigne dogovor je svakako tu i mi svakako ostajemo umjereni optimisti. Mi se sa svoje strane nadamo da će određeni napredak biti ostvaren, međutim za sada idemo dan po dan. Također treba imati na umu da je ovo po prvi puta da se razgovori organiziraju u ovom formatu, te im stoga treba dati i vremena za postizanje dogovora. Ja se uistinu nadam da ćemo najkasnije do sutra imati više informacija. Zadovoljni smo kvalitetom posla koji je urađen od strane grupe koja radi na paketu integriteta izbornog procesa. Što se tiče šire rasprave o izbornoj reformi, razgovori se odvijaju i na tome polju, i to u otvorenome i iskrenome duhu, ali pitanja su vrlo teška i zahtijevat će vrijeme. Mislim da je svima jasno kako će biti nužno izvršiti određene izmjene Ustava kako bi se udovoljilo presudama Europskog suda za ljudska prava. Isto tako, rasprava o izbornom modelu kao i o funkcionalnosti institucija na razini federacije zahtijeva temeljit rad kako bi se pronašlo odgovarajuće rješenje. Sjedinjene Američke Države i Europska unija ostaju predani partneri kako bismo priveli kraju ove razgovore i riješili sva bitna pitanja. Nemamo neki konkretan prijedlog ili nacrt o kojem bi se ovdje razgovaralo. Mi već 6 mjeseci intenzivno raspravljamo s domaćim akterima o svim idejama. Tu smo da radimo zajedno s njima kako bismo došli do prijedloga koji će odgovarati svima. A dok smo čekali izjave ovih međunarodnih dužnosnika, moram kazati kako smo svjedočili jednom, pa evo usuđujem se tako reći, bizarnom prosvjedu. Naime, 9 građana okupilo se ovdje ispred neumskog hotela koji su prosvjedovali protiv ovih pregovora. Kazali su kako se svi pregovori odmah trebaju prekinuti, kako treba uhititi sve sudionike ovih pregovora, odnosno političke lidere iz Bosne i Hercegovine, a Angelinu Ajhorst i Matthew Palmera deportirati iz Bosne i Hercegovine i proglasiti personom non grata. Također održali su nam i kratki lekcije iz geografije i povijesti i kazali kako je Pelješac dio teritorija Bosne i Hercegovine. U Daytonu smo imali kompromisna rješenja, trula kompromisna rješenja pod prijetnjom topova. Danas nemamo ništa od toga, imamo samo blokade koje
trebaju da se riješi na drugačiji način blokade i federacije i države Bosne i Hercegovine, a vode se pregovori o marginalnim stvarima, marginalnim temama. Ako imamo jedan automobil gdje su svi dijelovi pokvareni, a priča se o štop svjetlima, znači da nešto nije u redu s tim. Oni pregovarači koji su unutra, oni ne predstavljaju građane Bosne i Hercegovine. Čak i one stranke koje su se ogradile od ovih pregovora, prije svega mislim na SDP i DF, koji su rekli da pod uslovima blokade ne žele da pregovaraju, saučesnici su u ovome jer nisu došli umjesto građana da drže u preskonferenciju i da spriječe ove tu da pregovaraju o temama koje nisu fundamentalne za Bosnu i Hercegovinu. Zahtjevi građana Bosne i Hercegovine. Građani Bosne i Hercegovine zahtijevaju da se svi politički akteri okupljeni u hotelu Marea u Neumu raziđu i obustave sve aktivnosti na rastakanju države Bosne i Hercegovine. Tražimo da pravosudni organi od pravosudnih organa da hitnom akcijom privedu i pohapse sve akteri iz hotela Marea u Neumu koji učestvuju u direktnom državnom udaru na Bosnu i Hercegovinu. Pozivamo prisjedništvo Bosne i Hercegovine da sve međunarodne aktere koji učestvuju u rušenju države Bosne i Hercegovine u Neumu proglase persona non grata i da zatraži da podhitno napuste Bosnu i Hercegovinu. A večeras nama u nastavku dnevnika ovdje u Neumu i prvi čovjek općine gospodin Dragan Jurković. Dobro večer i hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme za naš dnevnik. Dobro večer i evo pozdrav vama i vašim gledateljima. Kažite mi gospodine Jurković, kako se vi osjećate ovdje kao domaćin ovih možda povijesnih dogovora i pregovora? Pa evo, to nam je svakako čast da je Neum izabran kao mjesto gdje će se održati ovi dogovor. Mi se nadamo da će biti pozitivni, da će se konačno krenuti u reformu izbornog zakona. Recite mi, imate li kakve informacije od vaših stranačkih kolega koji su ovdje zatvoreni već dva dana u hotelu? Ima li kakvog napretka kao što je gospodin Palmer rekao? Pa evo, na prekinuću održane večeri gospodin Palmer je zamolio sve sudionike pregovora da jednostavno do samog završetka ostanu dosta tihi i da se ne ide sa informacijama vani. Kažete mi kako komentirate izjavu, evo jučer je to kazao, danas je to pokušao malo oblažiti visoki predstavnik Christian Schmidt koji je kazao da će se izbori na jesen održati bez obzira došlo ovdje do dogovora, odnosno do izmjena izbornog zakona ili ne. Daje li se na taj način vjetar u leđa bošnjačkim liderima da se jednostavno ne dogovore? Pa evo, možda možemo i tako to prikazati, ali mislim da izbori kao izbori možda nisu upitni, upitno je implementacija tih izbora, odnosno izbor delegata u Dom naroda, ono što je Ustavni sud već ranije rekao, tako da evo, na neki način možda im daje vjetar u leđa, ali moraju biti svjesni toga kako će se implementirati ti rezultati izbora. Evo, i kazali ste malo prije da ste bili, dakle, na onoj večeri, preksinoć, radnoj večeri koja je bila ovdje u Neumu. Možete nam kratko prenijeti kakva je bila atmosfera? Evo, ono što mogu reći je da je bila dosta pozitivna atmosfera prije početka samih pregovora i svi sudionici su bili iskazali neko vidno zadovoljstvo što su tu i što će imati priliku da se, da se dogovore. Sad o iskrenosti to ćemo vidjeti. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. A poštovani gledatelji, mi iz Neuma odlazimo u Tomislavgrad. Tamo je danas kolegica Maja Pašalić razgovarala s Ivanom Vukadinom, predsjednikom Hrvatskog nacionalnog pomaka i članom Hrvatskog narodnog sabora o njegovom viđenju ove aktualne situacije. O pregovorima oko izmjena izbornog zakona koji se ovih dana održavaju u Neumu u nastavku razgovaram s Ivanom Vukadinom, predsjednikom vlade Herceg-Bosanske županije i predsjednikom Hrvatskog nacionalnog pomaka, stranke članice Hrvatskog narodnog sabora BiH. Dobrodošli u naš dnevnik. Bolje vas našli, pozdrav vama i vašim gledateljima. Imate li možda neke nove informacije što se trenutačno događa u Neumu? Pa jučer je zaključno s petkom, koliko znam, da nije bilo nikakvih pretjerano velikih pomaka, odnosno da smo ostali na onim zakovanim pozicijama, da tako kažemo. Bošnjaci odugovlače, Srbi problem prebacuju na federaciju, a Hrvati pokušavaju naći rješenje kako ne bi bili na idućim izborima svedeni na nacionalnu manjinu i kako ne bi izgubili i ono malo što im je ostalo nakon svih izmjena
koje su nametnute od strane visokih predstavnika i međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. Uoči početka pregovora kazali ste kako ste optimist kako će do dogovora doći. Jeste li još uvijek pri tom stajalištu? Pa ja sam uvijek u životu optimist. Iako do rješenja u Neumu ne dođe, ja ću opet ostati optimist. Jer je moje duboko uvjerenje da će nakon ovih općih izbora u listopadu, ako Bošnjaci temeljem broja glasova kojeg imaju, se usude napraviti ono što im je cilj, a to je napraviti po trećinu Domu naroda i na takav način otkočiti procese, kako oni kažu da su Hrvati zakočili procese u federaciji, a ne pitaju se zašto su ti procesi zakočeni, odnosno tko ih je zakočio. Nismo zakočili Hrvati, ja koliko znam, na svim sjednicama Domova naroda Hrvati dolaze u punom sastavu. Pitanje je tko koči i opstruira donošenje zakona o domovima naroda i zašto je, kako je Bakir Izetbegović rekao, Dom naroda groblje dobrih zakona. Ne zbog hrvatskih ruku, nego zbog bošnjačkih ruku. Međutim, treba na svakakav način izvitoperiti važnost Doma naroda u podijeljenom društvu i onda kao takvo pokušati ovladati Domom naroda u ime Hrvata. Moje duboko uvjerenje da će nakon, ako se to usude napraviti, Bosna i Hercegovina se više ogaditi Bošnjacima nego Hrvatima. Ovih dana u Tomislavgradu je održan sastanak HMP-a, HSS-a i HDZ-a 1990 upravo na ovu temu. Koji su zaključci? Pa mi smo ostali pri onome što smo zaključili na sjednici predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora. Znači, četiri stvari ispod kojih se ne smije i ne može ići. A to je izbor legalnog i legitimnog člana predsjedništva, hrvatskog člana predsjedništva, revizija nadležnosti Doma naroda, kako državnog, tako i federalnog, ni u kom slučaju ne dolazi u obzir, i naravno da za nas nije prihvatljivo brisanje etničkog, odnosno nacionalnog predznaka u Ustavu Bosne i Hercegovine, odnosno Dejtonskom mirovnom sporazumu. Evo, budući da su pregovori u tijeku, imali smo već izjave međunarodnih posrednika. Što se vama čini, jesu li međunarodni partneri u pregovorima dovoljno upoznati sa stanjem u Bosni i Hercegovini, odnosno s položajem hrvatskog naroda? Pitanje je, žele li se oni s tim upoznati? Svi koji su se željeli upoznati, koji su željeli razumjeti problem, sam siguran da su ga u ovom vremenu mogli razumjeti i naučiti. Oni koji ne žele, koji Bosnu i Hercegovinu vidi drugačije od onoga kako Bosna i Hercegovina zaista i stvarno može biti kao duboko podijeljeno društvo, onda oni pričaju svoju priču, a ta priča je jasna, to je jedan čovjek, jedan glas, građanska država i sve ono što nama u ovom slučaju i dugogodišnjoj tradiciji i kulturološkoj podjeli koja postoji na ovim prostorima u Bosni i Hercegovini nikako nije prihvatljivo. Evo, 19. veljače održat će se izvanredno zasjedanje Hrvatskog narodnog sabora BiH. Da, na tom Hrvatskom narodnom saboru koji u kontinuitetu zasjeda, to će biti jedna vrsta izvještajnog sabora, formu i način kako će taj sabor izgledati ćemo još dogovoriti kad vidimo kakav će biti rezultat ovih pregovora koji se događaju ovih dana u Neumu, a uvjeren sam da će Hrvati kao politički narod, politički i promišljen narod, narod koji razumije politiku i želi živjeti na ovim prostorima i želi bolju budućnost Bosni i Hercegovini kao državi, članici Evropske unije, članici NATO saveza, znati odgovoriti i izići sa adekvatnim prijedlozima što i nakon ako pregovori propadnu. Hvala vam na razgovor. Hvala vam. Gost našeg dnevnika bio je Ivan Vukadin, predsjednik vlade Herceg-Bosanske županije i predsjednik Hrvatskog nacionalnog pomaka. Toliko iz Tomislavgrada. A jedan od poznavatelja političkih prilika u Bosni i Hercegovini je i bivši zastupnik iz Europskog parlamenta Davor Ivo Stier, koji je sudjelovao u donošenju rezolucije za našu zemlju 2014. godine, a koja zagovara federalni princip uređenja naše zemlje. Stier danas smatra kako je federalizam budućnost Bosne i Hercegovine. I dok se vode intenzivni pregovori u izmjenama izbornog zakona, u našoj zemlji postoje oni političari koji na različite načine žele destabilizirati njezine temelje. Pa je tako Željko Komšić ovoga tjedna pozvao zastupnike u Parlamentarnoj skupštini Vijeća Europe da se usprotive zahtjevima za izmjenama izbornog zakona kojim se jačao koncept konstitutivnih naroda u BiH, a podrže rješenja koja bi jačala ulogu građanina pojedinca kao nositelja suvereniteta. Ja sam ovoga prošlog tjedna bio u Parlamentarnoj skupštini Vijeća Europe, dakle jedna druga institucija, ali isto tako jedna od najstarijih, zapravo najstarija europska institucija. Tada je bila rasprava nakon govora Željka Komšića.
i mogu spomenuti, na primjer, u ime Europske pučke stranke, kolega Lopatka, koji je predsjednik odbora za europska pitanja u Austrijskom parlamentu, a govorio u ime cijele Europske pučke stranke, naglasio je i dao odgovor upravo na to vaše pitanje, da Bosna i Hercegovina mora se temeljiti na načelu jednakopravnosti konstitutivnih naroda. Prema tome, to je načelo koje osigurava stabilnost Bosne i Hercegovine, od kojeg naravno Bosna i Hercegovina ne može iz toga jednostavno pobjeći, jer je to realnost. Ona jest konstituirana tako da u njoj žive i Hrvati, i Bošnjaci, i Srbi, naravno da i svi građani Bosne i Hercegovine. Ali se ne može negirati jednostavno ta činjenica da u njoj žive konstitutivni narodi i da je potrebna njihova jednakopravnost. A kako bi došlo do potpune ravnopravnosti naroda, princip federalizma je najbolji način, što je Europski parlament još 2014. godine usvojio u svojoj rezoluciji. Koja je jasno naznačila da opasnost za Bosnu i Hercegovinu leži s jedne strane u separatizmu, dakle to isto tako treba reći, ali s druge strane isto i u unitarizmu. Ako se želite oduprijeti unitarizmu i ako se želite oduprijeti separatizmu, onda federalna rješenja su ta koja mogu ponuditi pravi put. To je poruka te rezolucije iz 2014. I riječ federalizam, koncept federalizam, ne samo da nije zastarjeli, nego on je itekako aktualan u svim raspravama, čak i u raspravama o budućnosti Europe. Prema tome, naravno da je vrlo aktualan koncept i koji je koncept primjenjiv ne samo za zapadnu Europu, nego isto tako i za zemlje jugoistoka Europe koje imaju jednu složenu demografiju, kakav je slučaj i Bosne i Hercegovine. U tom kontekstu je išla ta rezolucija Europskog parlamenta nudeći put federalizma. Način da se dođe do rješenja postoji, a ključ svega je, kako navodi Stier, puna ravnopravnost naroda, jer jedino takva Bosna i Hercegovina može graditi svoj euroatlantski put. Stavi Europske pučke stranke prilikom nove rasprave na parlamentarnoj skupštini Vijeća Europe, a to je da se očekuje što prije da se donese novi izborni zakon kojim će se garantirati jednakopravnost svih triju konstitutivnih naroda i građana Bosne i Hercegovine. I u tom kontekstu mislim da moramo gledati tu situaciju. Dakle, evo, pregovori jesu u tijeku, ja naravno imam određeno iskustvo s tim pregovorima, nije dobro i mislim da ja ne bi učinio nikakvu uslugu u kojoj bi sada ulazio komentiranje tih pregovora ili uznošenje detalja. Jednostavno treba pustiti da oni koji su u tome izravno uključene daju svoj maksimum u traženju adekvatnih rješenja, ali jasno je da su očekivanja da se promijeni izborni zakon. Izborni zakon ključ napretka naše zemlje u svim segmentima. Ukoliko želimo graditi europski put, BiH mora jednim glasom govoriti prema Europskoj uniji, što sada i nije slučaj. Novci, projekti te brojni problemi građana su na čekanju i sigurno se neće moći riješiti dok zemlja ne bude sama unutar sebe konsolidirana. A ono što je najvažnije, novi izborni zakon relaksirao bi odnose između Hrvata i Bošnjaka u federaciji. Hrvatski studentski politološki forum najoštrije osuđuje sramotan istup Kristijana Šmita, kojim se, kako smatraju, pridružio probošnjačkim strankama u miniranju izborne reforme, negiranju vladavine prava te uništavanju Ustava BiH i same srži Dejtonskog mirovnog sporazuma. Šmit u posljednjem priopćenju obmanjuje javnost i relativizira važnost izmjene izbornog zakona, govoreći kako u BiH već postoji validan izborni zakon prema kojemu se izbori mogu održati. To je notorna laž, sramotno negiranje vladavine prava i grubo nepoštivanje institucije Ustavnog suda BiH, poručili su iz Hrvatskog studentskog politološkog foruma. U svom priopćenju podsjećaju Šmita kako je Ustavni sud u predmetu Ljubić ustanovio kako tadašnji izborni zakon nije u skladu s Ustavom i kako je kao jedini
jedini mjerodavan tumač Ustava izbrisao protuustavne odredbe. Dakle, trenutno postoji praznina u izbornom zakonu koja mora biti popunjena novim odredbama koje će biti u skladu sa Ustavom, a samim tim i Dejtonskim mirovnim sporazumom. Bez ispunjavanja ove pravne obaveze, Ustavni sud je jasno naznačio kako izbori ne mogu biti demokratski, naglašavaju iz HSPF-a, uz poruku kako bi antidejtonski, antiustavni i antidemokratski izbori svima morali biti neprihvatljivi. Iz HSPF-a dodaju kako je Schmidt u trenucima pregovora u Neumu odlučio asistirati probošnjačkim strankama u kupovanju vremena i zadržavanju statusa quo, odnosno miniranju izborne reforme. To je izravno odobravanje njihovog destruktivnog antidejtonskog djelovanja i podržavanje većinske hegemonije, koja je smrtonosna za više nacionalne zajednice, kao što je to povijest nedavno na ovom prostoru i pokazala. Nažalost, umjesto poštenog i nepristranog posrednika, BiH je dobila još jednog nedoraslog eksponenta velikobošnjačkog nacionalizma koji će biti suodgovoran za njezinu propast, navode među ostalim u svom priopćenju iz Hrvatskog studentskog politološkog foruma. Papa Franjo prihvatio je odreknuće pastoralnog upravljanja Vrhbosanskom nadbiskupijom kardinala Vinka Puljića, te ga je danas službeno umirovio. Na čelu Vrhbosanske nadbiskupije naslijedit će ga dosadašnji nadbiskup koadjutor monsignor Tomo Vukšić. U prostorijama nadbiskupske rezidencije u Sarajevu u prisutnosti dvojice nadbiskupa, članova konzultora i stalnog kaptola Vrhbosanske nadbiskupije te nekolicine suradnika kardinala Puljića i monsinjora Vukšića, vijest o umirovljenju Vrhbosanskog nadbiskupa obznanio je otpravnik poslova u apostolskoj nuncijaturi u Sarajevu monsinjora Mauri Medina Blanco. U skladu sa zakonikom kanonskog prava, kada je 8. rujna 2020. napunio 75 godina života, papi Franji ponudio je odreknuće od službe, a Sveti Otac mu je 29. listopada 2020. odgovorio da ostaje na mjesto Vrhbosanskog nadbiskupa dok se drugačije ne odluči, što se danas i dogodilo. Za svoj rad i neumorno zalaganje za jednakopravnost svih naroda, za zaustavljanje rata na ovim prostorima te za izgradnju pravednog društva primio je više priznanja, među kojima svakako treba spomenuti počasni doktorat iz humanističkih znanosti, što mu ga je 1995. dodijelilo državno sveučilište Grand Valley u Grand Rapidsu u američkoj državi Michigan, kao i počasni doktorat dodijeljen 15. ožujka 2001. u peruanskom gradu Arequipa na katoličkom sveučilištu Santa Maria. Posljednje u nizu od važnih priznanja je odlikovanje veleredom kralja Dmitra Zvonimira s lentom i danicom, kojemu je uručio predsjednik Republike Hrvatske 17. siječnja ove godine. S umirovljenjem prestaje njegovo upravljanje Vrhbosanskom nadbiskupijom, ali i sve službe koje je imao u biskupijskoj konferenciji Bosne i Hercegovine. Vrijedi još istaknuti kako će liturgijsko predstavljanje nadbiskupa Vukšića biti u Sarajevskoj katedrali 12. ožujka tekuće godine. Kako bi se povećala konkurentnost, u Mostaru bi uskoro trebao zaživjeti centar za maslinarstvo. Potvrdio je to predsjednik Gospodarske komore Federacije BiH Marko Šantić, koji je istaknuo kako je protekla 2021. bila godina laganog oporavka, dok će pravi gospodarski uspon naša zemlja doživjeti iduće godine. Pojavom pandemije uslužne djelatnosti su na neki način najviše pale, a pogotovo turizam kao jedna značajna gospodarska grana u svijetu. Svjetski ekonomski forum od 140 zemalja Bosnu i Hercegovinu je rangirao kao 105. zemlju po pitanju konkurentnosti u turizmu i nismo zadovoljni apsolutno tim rangom. I onda smo krenuli u ovaj projekat zajedno s USAID-om. Projekat je vrijedan nekih 20 milijuna američkih dolara. Bosna i Hercegovina uopće nije bila vidljiva na vani u smislu turističke potražnje, odnosno turističke ponude, ako gledamo s ove strane. I onda smo paralelno sa tim se odlučili napraviti određene aktivnosti po pitanju digitalne promocije turističkih destinacija u Bosni i Hercegovini, odnosno mi smo zaduženi za federaciju.
U našoj zemlji zabilježeno 2026 novozaraženih osoba uz 34 smrtna ishoda. Opća bolnica u Jajcu puni se zbog koronavirusa, a djelatnici su na izmaku snaga. Ovoj zdravstvenoj ustanovi sa 80-godišnjim stažom kronično nedostaje medicinskog kadra, ali i preko granice izdržljivosti skrbe o svim bolesnicima, a posebno je odgovorna zadaća u COVID odjelu. Luca Svalina pozitivna je na COVID-19 po drugi put i to u manje od 2 mjeseca. Ona je jedna od hospitaliziranih pacijenata u općoj bolnici Jajce. Ja sam već 7-8 dana pozitivna, pa je to već prošlo. Bolovi su svi prošli, ali nešto mi nalaz krvi nije bio u redu i doktor je predložio odjel. Šta mogu? A na odjel svakodnevno pristižu pacijenti narušenog zdravlja zbog omikron koronavirusa, koji se puno brže širi nego prijašnje varijante. Većina je to sa, ajmo reći, blažom kliničkom slikom, ali nije dobro, to znači što imamo sve veći broj hospitaliziranih. Bojim se ako nastavim trendom da ćemo opet imati situaciju koju smo imali početkom prošle godine, znači onaj 3. i 4. mjesec. Bolnica se puni pacijentima, a zdravstveni djelatnici su iscrpljeni, tako da sve češće i oni obolijevaju. Radimo smjene po 12 sati, ujutro od 7 navečer do 7 i tako noćna smjena od 7 navečer do 7 ujutro. Pa nađe se vrijeme i za odmor, poprilično težak je odjel, ali nađe se vremena za sve. Svi od kadra smo prošli mnogo tešku situaciju. Znači, početak je bio najteži, jer nam je to bila novo nastala situacija za sve nas koji smo tu zaposleni. Lagano smo prevazilazili te momente, znači sada je već mnogo lakše, jer je kadar reduciran, ali svakako, znači, još uvijek prolazimo prilično teške momente. Ako ovako bude rastao broj hospitaliziranih pacijenata, ravnatelj ističe kako se boji da neće biti dovoljno medicinskih djelatnika koji će moći liječiti te osobe. Ljudi su iscrpljeni, znači, konstantnim radom na COVID-u. Evo, konkretno u bolnicu Jajce, znači, 2 internista koji osim, znači, COVID odjela, znači, vode i interni odjel, vode i dijagnostiku, znači, i ultrazvuk, i ergometrije, i kolonoskopije i tako dalje. Znači, uz sve to imaju još dodatni pritisak od COVID odjela. Naravno, tu su i druge kolege koji uskaču u ispomoć, da tako kažemo, kad zagusti, rasporedimo se. Sve i da nije pandemija koronavirusa, nedostatak zdravstvenih djelatnika je ogroman problem u ovoj bolnici. Imamo dosta djelatnika koji su pred mirovinu za par godina. Mi bi sad već morali slat ljude, znači, da idu na specijalizacije, da za nekih 7-8 godina kad odu u mirovinu, da oni preuzmu taj dio posla. Međutim, zbog nedostatka, znači, i kadra studenata koji završavaju medicinu, odlaze dalje. Nemamo načina, znači, da ih privučemo, da ih zadržimo ovdje, nego odlaze u zemlje Europske unije. To je problem da mi, znači, gotov kadar, znači, naučene ljude puštamo drugima, uložimo sredstva u njih, školujemo ih, a onda oni odu dalje. A da bi mladi ostajali na ovim prostorima, odmah po završetku fakulteta trebalo bi im osigurati dobru plaću, istaknuo je ravnatelj dr. Jezerčić i apelirao po tko zna koji put na cijepljenje građana protiv koronavirusa, jer, kako on kaže, težu kliničku sliku imaju uglavnom necijepljene osobe. U Sveučilišnoj galeriji u Rodoču kod Mostara po prvi je put održana Noć muzeja, i to pod geslom Muzeji između stvarnog i digitalnog. Suorganizatori su Mostarsko sveučilište i Hrvatsko muzejsko društvo. Noć muzeja davno je poznata manifestacija u zapadnim evropskim zemljama, a ove godine stigla je u Mostar, točnije u suorganizaciji Sveučilišta u Mostaru i Hrvatskog muzejskog društva. Noć muzeja je manifestacija koju Hrvatsko muzejsko društvo organizira već 17 godina. Izuzetno popularna manifestacija, svi muzeji u Hrvatskoj sudjeluju, veliki, mali, javni, privatni, i manifestacija koja bilježi rekorde u posjećenosti muzeja u Hrvatskoj. Ta neka, ajmo tako reći, popularna nota je presudila u većini muzeja, pa tako i u našoj sveučilišnoj galeriji, da organiziramo prvu Noć muzeja ovdje u Mostaru i ugostimo apsolutno sve zainteresirane koji žele vidjeti što to neka muzejska, galerijska institucija ima za ponuditi. Tradicionalno se održava posljednjeg petka u siječnju, a ovogodišnji program započeo je s dječjom likovnom radionicom koju je pomogla organizirati udruga Downov sindrom iz Mostara.
Tema je na neki način digitalizacija virtualno. Mi smo htjeli ovu radionicu napraviti kao jednu kolaž radionicu unutar koje bi djeca radila pixel art. Znači, jedan sklop slike koja se tvori od sitnih komada četvrtasto odrezanih kolaž papira u raznoj boji. Tako da nekad oni streme apstrakciji, nekad žele opisati nešto konkretno, pa tu imamo neke primjere telefona, kuće, drveta, a nekad je to apstraktni rad koji se čini najsličiji nekom mozaiku apstraktnom. U drugom dijelu večeri predstavljena je monografija Tome Gusića, dok je pak u trećem, odnosno posljednjem dijelu programa, predstavljena izložba Igora Rončevića. Glasnogovornica manifestacije Arnela Sudar istaknula je kako su iznimno ponosni što su prvi put ovakvu manifestaciju organizirali na sveučilištu u Mostaru. Nadamo se da će ovaj događaj doživjeti jednu tradiciju, te da ovo jeste večeras prvi put, ali da neće biti posljednji, jer ovo nam je iznimno važno ne samo za našu lokalnu i akademsku zajednicu, već i za cijelu državu Bosnu i Hercegovinu. Noć muzeja karakterizira bogat kulturan i zabavan sadržaj, te je svatko mogao doći i naučiti nešto novo. Poručili su za kraj sa sveučilišta u Mostaru. Gledali ste Dnevnik. Hvala na pažnji i želimo vam ugodan ostatak večeri.